Škola vas je naučila kako dobiti posao, ali vas nikada nije naučila kako dobiti moć. Zato danas ljudi s manje znanja često vladaju onima koji su pametniji, vrijedniji i sposobniji. U ovom videu ćete naučiti 5 brutalnih zakona moći koje najuspješniji ljudi koriste svaki dan, ali vam ih nitko nikada nije rekao. Ako želite naučiti psihologiju moći, manipulacije i uspjeha u manje od 10 minuta, pretplatite se na kanal, lajkajte video i podijelite ga s prijateljima. Svake sedmice donosimo ključne lekcije iz najopasnijih knjiga o psihologiji i uspjehu. A sada krenimo. Većina ljudi vjeruje u jednu veliku laž, da je dovoljno biti dobar, vrijedan i pošten. Ali stvarnost je drugčija. Na poslu često ne napreduje najvrijedniji. Napreduje onaj koji razumije ljude, onaj koji razumije moć. Možda ste vidjeli nekoga tko radi manje od vas, ali ima veću plaću i veći utjecaj. To nije slučajno. To je psihologija moći. Robert Greene, autor knjiga Mastery i 48 zakona moći, proučavao je najmoćnije ljude u povijesti i otkrio je obrasce i zakone, koji se nikada ne uče u školi. Zakon 1. Ljudi cijene ono što izgleda rijetko. Vrijednost nije uvijek stvarna. Vrijednost je percepcija. Zašto luksuzni sat košta 10.000 eura? Ne zato što pokazuje bolje vrijeme, nego zato što je rijedak. Zašto direktor ne odgovara odmah na poruke? Jer dostupnost smanjuje vrijednost. Primjer iz stvarnosti. Osoba koja je uvijek dostupna gubi moć. Osoba koja je selektivno dostupna dobiva poštovanje. Pouka. Ne budite uvijek dostupni svima. Vaše vrijeme mora imati vrijednost. Zakon 2. Tajnovitost i kontrola. Nikada ne pokazujte sve karte. Ljudi imaju prirodnu potrebu kontrolirati ono što razumiju. Ako znaju sve o vama, gubite prednost. Najmoćniji ljudi su misteriozni. Steve Jobs nije otkrivao planove unaprijed. Elon Musk često iznenadi tržište. Zašto? Jer nepredvidivost stvara moć. Primjer, na poslu osoba koja ne govori sve ima veću kontrolu. Osoba koja otkrije sve postaje predvidiva. Ljudi počnu koristiti vaše slabosti. Zakon 3. Emocija nad logikom. Ljudi pamte emociju, ne logiku. Možete biti najpametnija osoba u sobi, ali ako ne stvarate emociju, ljudi vas neće slijediti. Vođe ne prodaju logiku, prodaju osjećaj. Primjer, 2 radnika iznose ideju. Prvi koristi činjenice, drugi koristi energiju, sigurnost i emociju. Drugi dobiva podršku. Zašto? Jer emocija pobjeđuje logiku. Zakon 4. Status i signal. Status je važniji od rada. Ovo je brutalna istina. Ljudi ne procjenjuju samo vaš rad, procjenjuju vaš status. Kako hodate, kako govorite, kako se ponašate. Primjer, osoba koja govori samouvjereno automatski dobiva više poštovanja, čak i ako zna mane, dok osoba koja sumnja u sebe gubi moć, čak i ako zna više. Ljudi reagiraju na signal samopouzdanja, ne samo na znanje. Zakon 5. Promatranje nad pričom. Naučite promatrati, ne samo govoriti. Najopasniji ljudi nisu oni koji puno govore, nego oni koji promatraju, jer vide slabosti drugih. Primjer, na sastanku jedna osoba govori stalno, druga šuti, ali promatra i razumije dinamiku. Kasnije koristi to znanje i dobiva prednost. Moć dolazi iz razumijevanja ljudi, ne iz pričanja. Primjena u stvarnom životu. Ove zakone možete vidjeti svuda, na poslu, u biznisu, u društvu. Ljudi koji napreduju nisu uvijek najpametniji, nego oni koji razumiju psihologiju. Dobra vijest možete naučiti. Moć nije talent, moć je vještina. Zaključak. Većina ljudi će ignorirati ove zakone jer zvuče neugodno, ali oni koji ih razumiju imaju prednost. Uvijek zapamtite, svijet nije samo natjecanje znanja, to je natjecanje percepcije. I onaj tko razumije percepciju kontrolira igru. Ako želite naučiti još brutalnih psiholoških istina koje vam nitko nikada nije rekao, pretplatite se na kanal, lajkajte video i napišite u komentar moć, jer sljedeći video otkriva psihološke trikove koje najmoćniji ljudi koriste svaki dan. Vidimo se u sljedećem videu.